Ljudske sudbine su ponekad teške, ali kada je riječ o djeci, onda se svi zapitamo kako je tim malim stvorenjima koja se svakodnevno nosi sa bolešću. Takvu žalosnu, ali ohrabrujuću priču donosi vam ekipa IML TV iz Bosanske Krupe. Prešli smo oko 300 km kako bi upoznali malog borca Ajdina Jusića. Ajdin ima 12 godina, a pola svog života se bori sa opakim karcinomom limfnih žlijezda. Tih i povučen dječak dočekao nas je na kućnom pragu. Dojavljale su mu stalne ljekarske kontrole i obilasci bolnica. Plaši ih se, ali se i ne predaje. IML TV uz ovu priču koja slijedi upućuje apel svima da pomognu Ajdinu u daljnjem liječenju i konačnom izlječenju. Moje ime je Amra, a vi u nastavku gledate priču o Ajdinu i njegovoj životnoj tegobi. Danas se nalazimo u Bosanskoj Krupi poroci Jusić. Gospođa Indira Jusić, supruga, majka šestero djeci. Nažalost, mali Ajdin je prije 6 godina ustanovljeno je karcinom limfnih čvorova. Pa nam recite kako su to primijetili. Ali, Ajdin je znači prije 6 godina obolio od karcinoma limfnih žlijezda. Mi smo primijetili po njegovom ponašanju, po znojenju, po malaksalosti, nemoći na noge, gdje smo ga odveli doktoru. Na vratu mu se je pokazala jedna kvržica gdje su doktori sirup, lijekovi, redovno kontrola, međutim nije pomaka bilo nikakvog. Upute nas da se uradi u Bihaću punkcija vrata. Otišli smo za Bihać, znači na ležanje, gdje sam ja potražila jednog hirurga, sa njim popričala, koji mi je rekao da ne treba kod djeteta, znači da se radi punkcija, da se dijete uputi za Tuzlu, da bi se odradila biopsija i da bi se ustanovila bolest, kakva je u pitanju. Tako da smo dobili saglasnost ljekara u Bihaću i odmah smo prebačeni za Tuzlu. U Tuzli smo bili 27 dana gdje je odrađena znači biopsija. Ta je kvrca znači rasla sa zrna graha na lješnjak, na, dok nije, znači... Znači brzinom je se širilo. Jeste, brzinom se je širilo. Biopsija je znači odrađena, 27 dana smo ostali u Tuzli. Tad u to vrijeme, 2010. nisu imali kemoterapija u Tuzli. Prebačeni smo iz Tuzli za Sarajevo, gdje je isprimo, znači, tačno se sad ne sjećam koliko je blokova kemoterapija imao. Dobro je, znači, podnio i isprimo. Zatim je posle kemoterapija imao je 7 blokova zračenja i nije isprimo. I znači, vraćeni smo, došli smo kući. Svako mjesec dana smo imali kontrolu u Sarajevu, sve je bilo dobro. Na svakoj kontroli, onda smo išli na 3 mjeseca, bilo je dobro. Pa smo išli na godinu dana, isto je bilo dobro, znači on se dobro osjećao, nije imao nikakvih tegoba posle toga. Kad smo otišli na zadnju kontrolu, znači 2015. u 7. mjesecu, naš doktor iz Bihaća nas je znači poslao sa nalazima gdje je on vidio da se nešto dešava na slezeni. Zatražio je magnet saglasnost od doktora u Sarajevu da se odradi da bi potvrdili šta je bilo u pitanju. Dok se odradio, znači tad je pokazalo na slezeni 1 mm. Dok smo čekali termin, znači proširilo se na slezeni 4 cm. Znači mjesec dana. Jeste, čekali smo mjesec dana. Znači potvrđeno nam je, odmah smo se vratili za Sarajevo gdje je bila potvrda da se karcinom na našu žalost vratio. A trebali smo dobiti, znači odnosno da je izličen. E onda nastaje opet duži period, jeste, ponovo operacija, znači pripremili su ga za operaciju, nije drugog izlaza bilo nego da se ostrani sva slezena. Znači izvodili su mu slezenu, posle slezene su
odrađene kemoterapije, isto isprimo je 4 ciklusa, nije bilo potrebe, znači da još 4 nastavi, nije bilo potrebe ni za zračenjem. Došli smo kući, znači ponovo su bila kontrole na mjesec, da, na 2 mjeseca, dok je počelo dolaziti do problema oko disanja. Ovaj štitnjača mu je isto stradala, već ima 3 godine, ponovo je proradila od kemoterapija, znači i dalje je na terapiji za štitnju žlijezdu. Koristi lijekovi. Jeste, znači, koristi, to su lijekovi. Znači koristi već 3 godine. Gdje su nas zatražili da se odradi, znači da se povade krajnici i ima gravitaciju kosti u desnoj nosnici. Došli smo, znači, za krupu, ponovo smo upućeni za Bihać, gdje su doktori nisu smjeli, znači, ni jedan doktor da potpiše da bi ga uspavao, znači, na njegovu dijagnozu. Dali su nam saglasnost 3 ljekara, ponovo za Sarajevo. Da. I bili smo, znači, u Sarajevu, doktor je rekao da probamo sa dijetom, znači, možda je i od, da bi se ta kost povukla mu. I sad, znači, iduće polovinom januara, ponovo ćemo za Sarajevo, nešto mu sad ni jetra nije u redu, evo čekamo, znači, ovaj ultrazvuk, znači termin za rad jetre, sad ne znamo šta je u pitanju. Da, da, u neizvjesnosti. U neizvjesnosti smo još, znači polovinom januara trebamo za Sarajevo, pa ćemo znati šta dalje. Da. Znači, od operacije opet je 5 godina liječenja, da, ponovo dugi je 5 godina, pa ćemo da vidimo. Da napomenimo, vi živite od minimalne invalidnine. Jeste. I od toga, znači, financirate sve onaj što tiče putnih troškova, del kanton i što se nosi. Vidimo ovdje da imate, znači, odbijenicu. Ljekarska komisija nije, znači, saglasila. Znači, više... Da, dobri. Više nijedan, znači, ovaj nalog jeste koji ste... Znači, više puta ne odobri. Da. Odobri nam saglasnost, znači, za ležanje u bolnici, ali putni nalog, znači da koriste sanitarno vozilo. Odbija se. I ja se pitam zbog čega na tu bolest da ne odobri. Kako se snalazite? Sami tok vozarenja, putovanja, koliko to se košta? Teško. Znači, jedan odlazak za Sarajevo, to je minimalno 150 maraka. Da bi otišao i da bi se vratio. Znači, minimalno 150 maraka samo za gorivo. Ono, da ne pričam hrana, da bi jeo nešto. Da. Znači, samo prevoz za otići nazad. Znači, 6 sati je putovanja Krupa Sarajevo. Troškovi su kad ti ostaneš dole, uvijek nešto za dijete treba. Tu budeš po 20 dana, po mjesec dana. Sve zavisi kakvi su nalazi. Eto, kad je bio na operaciji, bili smo skoro mjesec i po. Onda svako ideš na terapiju, dolaziš kući 7 dana, opet se vraćaš na kemoterapiju. To su, znači, sve troškovi. Evo njega, on je na komisiji prošao isto da je 100% invalid. Procijenili, sad bi trebao i on nešto da dobije svog primanja, koliko će to biti, šta će biti. U većini slučajeva, znači, mjesečno odlazite na redovni kontrole. Jest. Ako bude sve dobro, znači poslije mjesečnih kontrola idu kontrole na 2 mjeseca, pa na 3. Sve zavisi, znači, od nalaza. Liječenje je u Bosni i Hercegovini, znači, nije vani. Ne. Uglavnom sve se odvija ovdje. Jest. Pa koje su prognoze, koje su doktora, šta dalje, kako? Pa na početku same bolesti prognoze u Tuzli smo dobili 99% da se liječi uspješno. Eto, na našu žalost, znači u 5. godini da nije bio povrat bolesti, onda bi. Ali eto, na našu žalost u 5. godini se baš na taj termin, kad smo trebali da dobijemo da je sve u redu, bolest se vratila kod njega. Eto, ne samo da je on jedini slučaj. Da. Da se. E sad nas opet slijedi dugi 5 godina. Jeste, daljna procedura. Da bude sve u redu, ako Bog da, pa. Ajdin je imao, znači, biopsije koje su vršene, također imao jednu operaciju. Ajdin, možeš nam
reći kako se ti osjećaš, kako se za to vrijeme osjećao? Za sad se dobro osjećam, ali kad sam išao po bolnicama loš. Jesi tamo stekao drugara? Jesam. Reci nam kako se osjećaš kad treba, znači, da putuješ. Loš. Da ideš na kontrole, da. Loš. Možeš nam nešto pojasniti malo više o tome? Imaš li neki strah? Ima. Imaš strah. Reci ti meni, zbog čega se osjeća taj neki strah? Zbog bolnice. Kad uđem u nju. Da, možda. Reci mi nešto širnije, onaj, po tome. Strah me ležati. Strah su ležati. Reci mi, ideš li u džamiju, imaš li prijatelja? Imam. Drugova? Imam puno. Reci mi, koji ti je hobi, što najviše voliš? Najviše volim fudbal. Igraš li sada fudbal? Igram, malo. Da. Igraš li igrice? Igram. To djeca većinom vole. Imaš li želje? Sad. Imam, da nikad više ne idem u Sarajevo. Da ne ideš u Sarajevo, da ne ideš na preglede, da te ne primaš terapije, da te ne bodu iglama, jel? Da. Ovim putem želim da poselamim gospođu Azeminu i sve dobre ljude koji su pomogli u Ajdinovom liječenju. Liječenje će trajati dugi niz godina, znači 5 godina i zahvaljujem svima koji će da pomognu oko liječenja mog sina. Ja zahvaljujem svima koji su pomogli i koji će pomagati i nadam se da će ozdraviti. Ako Bog. Ajdin ima samo jednu želju, da ozdravi, da bude kao i sva ostala djeca, da se igra, da ide u školu, da se ne boji bolnice i da živi jedan normalan život. Ovom prilikom pozivamo sve ljude dobre volje da se uključe u ovu humanitarnu akciju, da obezbijedimo minimalne uslove za malog Ajdina i troškove kako bi mogao nastaviti sa daljnjim liječenjem uz Allahovu pomoć i ozdravljenje. Bağlayıp sultanı gözler gözlerim kulluğa bel bağlayıp sultanı gözler gözlerim derdine düş olmuşum dermanı gözler gözlerim derdine düş olmuşum dermanı gözler.